Poštovani gledatelji, dobra vam večer, 18 sati, a vi pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što danas izdvajamo. Lijeva oporba brusila detalje oko sutrašnje rasprave o raspuštanju sabora. Sindikati, nezadovoljni reakcijama ministra Fuchsa, najavili veliki prosvjed. Gradonačelnik u dočeku, nije bilo zle namjere. Lijeva oporba i oni koji se tako smatraju brusili su u Saboru detalje za sutrašnju raspravu o što hitnijem raspuštanju Sabora, te njihovoj želji za održavanjem što ranijih parlamentarnih izbora zbog imenovanja Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika, ali i kako tvrde brojnih drugih afera koje po njima nagrizaju vladu. No lijeva oporba nije mogla pobjeći od brojnih novinarskih pitanja. Upitali smo tako Peđu Grbina hoće li pasti treća prosidba Možemovcima za predizbornu koaliciju, dok je heroinu ljevice Sandru Benčić zasmetalo pitanje oko hrvatske zastave na subotnjem prosvjedu oporbe. A nakon što je ujutro dugo sastančila oporba, nešto kasnije popodne su i vladajući sastančili te brusili svoju taktiku za sutrašnji obračun s oporbom. Nakon što je sinoć predsjednik Sabora Gordan Jandroković rekao kako je prosvjed oporbenih stranaka na Markovu trgu bilo obično vulgarno vrijeđanje 11 razularenih revolucionara, te kazao kako će se sutra u Saboru čuti glasno i njihov stav o raspuštanju istog. Danas popodne se, nakon sastanka vladajuće koalicije, pred novinare ukazao Željko Reiner, te ponovno slično kazajući kako vladajuća većina sigurno neće plesati onako kako to želi oporba, te da će se sutra u saborskim klupama itekako čuti glasno i jasno i njihovo mišljenje o SDP-u prijedlogu raspuštanja Sabora. Deset dana šutnje Ministarstva znanosti i obrazovanja naziv je konferencije koje su održali sindikati u školstvu, znanosti i visokom obrazovanju. Prikupili su preko 30.000 potpisa. Strpljenja, kažu, više nemaju, a štrajk je, čini se, sve izgledniji. Ministar Fuchs tvrde sindikati dobro znaju da su oni s njim uvijek bili otvoreni za razgovore. Zbog toga im još nije jasno zašto su dovedeni u ovu situaciju. A ignoriranje je najgora zapravo optužba, najgora kazna za nas. Ignoriranje, šutnja i stavljanje sa strane. Mi smo zato danas tu. Ja se nadam da će ministar shvatiti konačno zašto smo ponovo došli pred njegovom kućom. Zašto smo ponovo ovdje. Tražimo razgovor, tražimo odgovore na naša mišljenja, na naše zahtjeve. Do sada ih nismo dobili. Podršku im je pružio Krešimir Sever, predsjednik nezavisnih sindikata Hrvatske. Da bih dao potporu tome da ovo društvo ne smije imati razlike u tome s kim se razgovara, a s kim se ne razgovara. Ne mogu poslodavci birati nekoga tko im je važniji ili manje važan. Ovdje čak nije riječ niti o reprezentativnosti, jer reprezentativnost vrijedi samo i isključivo za kolektivno pregovaranje, a ovaj sindikat je i reprezentativan. Sindikati očekuju od ministarstva da u iduća dva dana reagira ili... Mi nismo čuli ni jedan jedini odgovor, niti na jedan od tih naših zahtjeva, a koji su, vjerujte, raspisani na 15 stranica. Umjesto toga, iz ovog ministarstva i dalje čujemo budalaštine o našoj politizaciji. Naša poruka danas ovdje je, umjesto takvih floskula, spinova, imate još dan ili dva da se trgnete i da vrlo jasno kažete za što ste se izborili, da vrlo jasno kažete u što ste uspjeli uvjeriti ministra financija, u što ste uspjeli uvjeriti ministra pravosuđa, a u što ste uspjeli uvjeriti ministra rada? Za što ste se izborili u sustavu znanosti i visokog obrazovanja? To želimo i jedino to želimo čuti od ovog ministarstva u idućih nekoliko dana. Ako do toga ne dođe, mi ćemo dalje raditi naš posao.
poslali su i jasnu poruku o daljnjim aktivnostima. I ako naše ministarstvo idućih dan ili dva ne izađe sa ozbiljnom promjenom stava i sa ozbiljnim iskoracima po pitanju koeficijenata u našem sustavu, mi ćemo morati odreagirati agresivno i još puno agresivnije od ovoga što radimo sada. Ja bih volio iskreno da do toga ne dođe. Sada je na potezu ministarstvo. Jučer Split i Dubrovnik, danas Rijeka i Šibenik. Ono u čemu je Zagreb zakazao ispravili su drugi gradovi. Govorimo naravno o dočeku zlatnih vaterpolista, temi koja je zadnja dva dana u fokusu javnosti. Konačno smo čuli što prvi čovjek grada kaže nakon brojnih kritika zbog skromnog dočeka u zračnoj luci. Mi smo prvaci. Tako je to izgledalo na Splitskoj rivi, a ovako na Dubrovačkom Stradunu. A ovako u Zagrebačkoj zračnoj luci. Mala soba za velike uspjehe, tako je prvi čovjek Hrvatskog olimpijskog odbora opisao VIP salon u kojem su barakude dočekane. No jesu li ipak nakon dvije medalje u nešto više od mjesec dana zaslužili i nešto veći doček? Nisu to pitanja za mene. Mogao bi puno toga reći, ali neću reći. Znači, to je refleksija svega. Tako da, šta pričati o tome? Kad su neki, imate ljude koji su oslobođeni tjelesnog odgoja, obnašaju funkcije. Nije nama to potrebno. Ja u istinu, vjerujte mi osobno, niti to meni treba. Ja više volim sjediti u restoranu sa svojim prijateljima u Stamburaše i to je zbog ljudi koji vole. Ako sam ja primio 3,5-4 tisuće poruka, onda možete zamisliti koliki je odjek u javnosti. Meni žao zbog ljudi koji žele pozdraviti momke, a što se tiče nas, to je najmanji problem. Onda se počela prebacivati loptica između onih koji obnašaju funkcije. Iz resornog ministarstva kažu da su poslali upit gradu, a iz grada tvrde da upit nisu dobili. Nitko iz grada nije došao na doček na aerodrom, a onda je jučer odjednom, bez najave i prisustva medija, gradonačelnik vaterpolistima dodijelio medalje grada Zagreba. Rekli bi zlobni da su čelni ljudi grada vidjeli da će vaterpolisti biti na prijemu kod premijera u Banskim dvorima, pa su brže bolje pokušali ugasiti požar pozivom u dverce, kada su vaterpolisti već na Gornjem gradu. Znači, kao prvo, naravno da mi je žao, i to sam rekao i vaterpolistima jučer, i reprezentacije koje sam primio u palači dverce, jer da sam znao da postoji bilo kakva želja, očekivanje vaterpolista da imaju doček na trgu, u gradu Zagrebu, naravno da bi se taj doček dogodio da bi ga mi organizirali sami ili sa vladom. A ono što je do sad bila praksa, kada gledamo recimo zadnji doček koji je bio, a to je bio doček Hrvatske nogometne reprezentacije nakon svjetskog prvenstva u Katru, jest da smo taj doček organizirali zajedno. Znači vlada i grad Zagreb. Pa dodajem. Premijer, pitajte gradonačelnika. Mogu ja pitati zašto vlada nije sama organizirala skup na trgu? Šta ne bi dobili dozvolu od grada? Znači, u tom smislu, zato kažem, ja ne mislim da tu bilo ikakve zle namjere. Ja mislim samo da očito nije bila adekvatna komunikacija. Mi smo provjerili što naši sugrađani kažu na ovu sportsko-političku trakavicu. Sram je bilo. Bezobrazno. Što mislite, tko je tu kriv? Prebacuje se loptica, grad, vlada? Ovi gradonačelnik, koji drugi može biti kriv? Pa to je reprezentacija, to su svjetski prvaci i to je sramota je da se to nije napravilo. To je katastrofa. Što mislite, tko je kriv? Dosta se prebacuje loptica sada između grada, vlade. Ja neću misliti tko je kriv, zna se tko je. Trebali su u svakom slučaju. Svaka čast Dalmatincima da su im dole priredili. Zaslužuju. Tko je kriv? Prebacuje se sad loptica, grad, ministarstvo, vaterpolski savez. Mislim da su međusobni odnosi ovdje u Zagrebu loši i kompletno. I jedni, i drugi, i treći su krivi. Za kraj, nakratko se vraćamo u 2017. godinu, točnije 31. srpnja, kada su naši vaterpolisti nakon osvajanja svjetskog zlata u Budimpešti dostojno dočekani na Središnjem trgu. Bila je tamo i sportska psihologinja Renata Barić. Ja sam imala
čast i zadovoljstvo raditi niz godina sa hrvatskom vaterpolskom reprezentacijom. I 2017. kad smo osvojili zlato na svjetskom prvenstvu u Budimpešti, održan je veliki doček, veličanstven doček na Trgu bana Jelačića, gdje je bilo oko 25.000 ljudi. Uh-huh. I to je lijepo iskustvo. S jedne strane, veselje tim ljudima koji su imali priliku dočekati svoje junake, ali tim mladim dečkima koji su dobili nekakav osjećaj, dodatni osjećaj ponosa i zadovoljstva i priznanja za to što su učinili. Žao mi je što evo i ova mlada generacija nije imala priliku to iskusiti. Neka pati koga smeta, Hrvatska je prvak svijeta. Dvadeset je godina iza ustanove Dobri dom. Briga za najpotrebitije članove društva, njihova je misija već puna dva desetljeća. Prepoznao je to i njihov osnivač Grad Zagreb, koji ih je ususret Svjetskog dana dobre pravde posjetio na dobro poznatoj adresi u Alfirevićevoj 6. Brojke kad govore više od riječi. 32 milijuna obroka koji su proizašli iz naših blagovonica prema građanima u potrebi, gotovo 3 milijuna dostavljenih ručkova u domove starijih i nemoćnih osoba, te više od 68.000 jedinica mliječne hrane usmjerenih prema dječici od 0 do 12 mjeseci govore uistinu o vrijednom radu djelatnika ove ustanove. Dopustite mi da nam evo sve ove brojke daju za pravo reći da je Dobri dom Grada Zagreba uistinu dom koji brine, osnažuje i podržava, i u tom smislu spremni smo uistinu prihvatiti nove izazove koje će naš osnivač pred nas postaviti u vidu novih socijalnih usluga, ali i proširenju postojećih. Ono što se naši socijalni programi Grada Zagreba ostvaruju kroz različite isto tako aktivnosti, ali isto tako i kroz sustav socijalnih pomoći, koja su ili novčana ili su davanja u naravi. To su isto tako i različite subvencije i različiti oblici socijalnih naknada, ali isto tako i socijalnih usluga kao što su smještaj u ustanovama, kao što je prehrana, kao što je u slučaju Dobrog doma, pomoć u kući, usluge savjetovanja i druge usluge. Ono što kada tako gledamo našu odluku o socijalnoj skrbi, koju ćemo ove godine još jednom mijenjati kako bi još više proširili i broj korisnika i broj, ajmo reći, socijalnih usluga za socijalno najugroženije naše građane, ta odluka trenutno obuhvaća čak 90.000 građana Grada Zagreba. Znači, odluka o socijalnoj pomoći kroz koju pružamo različite oblike pomoći trenutno obuhvaća čak 90.000 građana Grada Zagreba. I za to, za tu odluku godišnje odvajamo 28 milijuna eura. A sada jedna kratka priča s ruba realnosti. Dok gradonačelnik Tomašević priča o rezovima i uštedama na svim razinama, dok plaće trenera u zagrebačkim sportskim klubovima često jedva prelaze 900 eura neto, glavna tajnica Sportskog saveza Grada Zagreba Suzana Šop povećala si je plaću na preko 3.000 eura neto. Veća je to plaća i od one gradonačelnika ili njegovih zamjenika. Veća čak i od premijera Plenkovića. Gospođa Šop, tražeći veću plaću, napisala je kako ona naime obavlja posao za najmanje 4 ljudi. I na taj način zapravo Gradu Zagrebu štedi novac. Da, Gradu Zagrebu, jer se Sportski savez 100% financira iz gradskog proračuna. I zato sam jučer reagirao i danas reagiram, jer to nije dobro. Na ovaj način... Nakon odlaska Tomislava Stoaka s mjesta glavnog tajnika Sportskog saveza Grada Zagreba prije 7 mjeseci, na to je mjesto došla dotadašnja pomoćnica glavnog tajnika za pravne poslove Suzana Šop, no vrlo brzo postala je nezadovoljna plaćom od oko 2.500 eura neto i zatražila znatno veću, od preko 3.000 eura neto. Evo i zašto. Obraćam vam se sa zahtjevom za povećanje moga koeficijenta u pravilniku o radu u stručnoj službi Sportskog saveza Grada Zagreba sa dosadašnjeg 7,5 na minimalno 9. Naime, nakon proteka 7 mjeseci svoga mandata ne mogu i neću moći naći osobu koja bi adekvatno upotpunila moje dosadašnje radno mjesto s kojeg sam došla na mjesto glavne tajnice, a to je pomoćnica glavnog tajnika za pravne poslove.
Na neki način iduće 4 godine uštedjet ću SSGZ-u znatan trošak neupotpunjavanja tog radnog mjesta, uzevši u obzir trošak radnika u cijelosti prema poslodavcu. Svo ovo vrijeme obavljam 4 radna mjesta u potpunosti, uz sve ostale jer smo podkapacitirani u odnosu na poslove koji su u tijeku. Napisala je Šop između ostaloga u zahtjevu za izmjenu pravilnika o radu u stručnoj službi Sportskog saveza Grada Zagreba. Njenom zahtjevu brzo je udovoljeno. Na 49. sjednici Upravnog odbora Sportskog saveza Grada Zagreba održane prošli tjedan u četvrtak i petak izglasana je izmjena pravilnika koju je tražila Šop i dobila je koeficijent 9, što je neto plaću podiže preko 3000 eura neto, moguće i do 3500 eura. Primjera radi, premijer Plenković mjesečno prima nešto manje od 3200 eura neto. I od petka zapravo gospođa Šop, glavna tajnica Sportskog saveza Zagrebačkog, ima više 3000 eura plaću. Dakle, već od vas, od vaših zamjenika, gospođe Živa, čak i od premijera Plenkovića. Jer to vama u redu s obzirom da plaću prima iz gradskog proračuna? Da, moja plaća je oko 2300 i nešto eura. Glavna tajnica Sportskog saveza preko 3000. I kaže da obavlja više posla, pa njoj se to pravda, ne može... Okay. Znači, moram, evo, doista ima ne jako jedno zanimljivo ako obrazloženje je točno, zašto traže okay, veću plaću. Pa moram provjeriti detalje, ako je to točno, onda ću i komentirati. Evo, ljudi tamo su ono očini, kaže trener imaju 900 eura plaće, a gospođa... Pa evo, znači, kada, provjerit ću čemu se radi, pa ću onda i komentirati. Ali sam vam objasnio samo da znate, da je, što je dosta bitno, što mnogi ne znaju, da je riječ o udruzi građana, koja je potpuno u upravljanju neovisna od gradske uprave. Istina da, ali je i činjenica da se Sportski savez Grada Zagreba u 100%-tnom iznosu financira iz gradskog proračuna, kojega pune Zagrepčani. U Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici još sutra traju dani otvorenih vrata, u sklopu kojih građani uz stručno vodstvo mogu obići knjižnicu, njezine zbirke, upoznati se s njezinim radom i sudjelovati u prigodnim programima. Dani otvorenih vrata NSK ove su godine posvećeni Marku Maruliću u povodu 500. godišnjice njegove smrti. Vođeni obilasci pod nazivom Upoznajte NSK i posebne zbirke, te je pokazna radionica Odjela zaštite i pohrane. Kako se čuva baština NSK, u njezinom su predvorju okupili nemal broj sudionika. Ta radionica je, znači, pokazna radionica, nije potrebna prijava na nju. Svi koji dođu mogu se pridružiti. Nije potrebna također prijava niti za jedan od programa, odnosno za obilaske. Svi koji dođu u navedenom terminu mogu se pridružiti. A pripremili smo ovdje u predvorju i malo mjesto za predah, gdje imamo bojanke na temu građe iz našeg fonda. I imamo također i križaljke iz starih izdanja novina s početka 20. stoljeća, tako da ljudi mogu malo predahnuti i zabaviti se. Na svečanoj proslavi Dana Nacionalne sveučilišne knjižnice, koja je na programu preko sutra u 13 sati, ćemo dodijeliti 5 nagrada za djelatnika knjižnice, za knjižničara općenito Hrvatskoj koji je potaknuo i doprinio razvoj knjižničarstva tijekom protekle godine, zatim nagradu za ustanovu s kojoj smo najbolje surađivali tijekom protekle godine. Imamo 2 nove posebne nagrade. To su nagrade koje je dodijelio glavna ravnateljica Nacionalne sveučilišne knjižnice. Jedna je za djelatnika godine, a jedna za tim koji je ostvario najbolje rezultate u protekle godine. Obilasci knjižnice su danas i sutra u 10, 13 i u 17 sati. Ovi u 10 i 13 sati su malo opširniji. Osim klasičnog obilaska, uključuju i zbirke građe posebne vrste. Te naše zbirke su ove godine izvadile svu građu vezanu uz Marka Marulića, s obzirom da ove godine se obilježava 500. obljetnica smrti našeg oca hrvatske književnosti. Tako da u zbirci rukopisa i starih knjiga imamo najvažniju građu koju u svom fondu čuva Nacionalna sveučilišna knjižnica, znači čiji je autor Marko Marulić. Tu svakako valja izdvojiti drugo izdanje Judite, prvog kepa na hrvatskom jeziku, po kojem je on i dobio naziv, postao otac hrvatske književnosti. Također se može vidjeti i opus njegove građe na latinskom jeziku. Također su i naše zbirke, grafička zbirka karata i zemljopisnih karata i atlasa i muzička zbirka pripremile zanimljivu građu, također vezano uz samog Marulića, uz područje njegova djelovanja, kao i uz njegove suvremenike, humaniste koji su također djelovali u tom razdoblju.
Grad Karlovac pokreće projekt korištenja geotermalne vode za grijanje, prvi takav u Hrvatskoj. Zagrebačka županija dodjeljuje 15.000 eura za smanjenje broja napuštenih pasa, potičući njihovo čipiranje i sterilizaciju. A uskoro kreće i proširenje vodoopskrbnog sustava u Zagrebačkoj županiji. Više u pregledu vijesti iz županije. Grad Karlovac počinje s pripremnim radovima na bušotini geotermalnog izvora, što označava prvi korak ka korištenju tople vode za grijanje u Hrvatskoj. Šuma Šumbar identificirana je kao jedno od potencijalnih nalazišta vruće vode na području Karlovca, gdje su počeli radovi na pripremi terena za istražnu bušotinu. Planira se integracija obnovljivih izvora energije u centralni toplinski sustav grada, što bi Karlovac učinilo jedinim gradom u zemlji koji koristi takvu tehnologiju. Prostornim planom već je utvrđena trasa za dovod geotermalne vode u Karlovac, što će omogućiti gradnju centralnog toplinskog sustava koji se oslanja na obnovljive izvore energije. Financiranje je osigurano za početnu fazu, ali za nastavak projekta potrebno je pronaći dodatna sredstva. Zagrebačka županija raspisala je javni poziv vrijedan 15.000 eura za smanjenje populacije napuštenih pasa i podršku gradovima i općinama u provedbi Zakona o zaštiti životinja. Sredstva će se koristiti za označavanje pasa mikročipom i sterilizaciju kuja. Kriteriji raspodjele obuhvaćaju registraciju pasa u Liskanu prošle godine, donošenje općih akata o držanju kućnih ljubimaca i program kontrole populacije napuštenih pasa prošle godine. Javni poziv traje do 20. ožujka, a ovo je šesta godina zaredom da Zagrebačka županija provodi ovaj poziv. Prošle godine 18 jedinica lokalne samouprave dobilo je sredstva u vrijednosti nešto više od 13.200 eura. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja odobrilo je financiranje projekta dogradnja sustava vodoopskrbe i odvodnje u Zagrebačkoj županiji putem mehanizma za oporavak i otpornost. Projekt obuhvaća izgradnju odvodnje od Prevlake do Rugvice, te vrijedi gotovo 6,9 milijuna eura. Općina Rugvica sudjeluje s 10%, odnosno s oko 687 tisuća eura. Potpisivanje ugovora za prvu fazu projekta očekuje se uskoro. I za kraj o vremenu. U Zagrebu do kraja večeri na oblačenje uz slab vjetar. Pogledajmo i kakva je srijeda pred nama. U Zagrebu nas sutra očekuje pretežno sunčano vrijeme. Ujutro svježe, ali i dalje iznad prosječno toplo za ovo doba godine. Vjetar slab prema kraju dana, osobito u okolnom gorju, umjeren južni. Najniža temperatura zraka između 1 i 4, a najviša dnevna oko 15 Celzijevi stupnjeva. I u ostatku zemlje bit će većinom sunčano, ujutro na istoku prolazno umjereno oblačno. Vjetar na kopnu slab, popodne umjeren južni i jugozapadni. Na Jadranu mjestimica umjerena do jaka bura u okretanju na umjeren sjeverozapadni i zapadni vjetar u drugom dijelu dana. Jutro na kopnu svježe, minimalna temperatura većinom od minus 1 do 4, na Jadranu između 5 i 10, a najviša dnevna od 12 do 17 Celzijevi stupnjeva. U unutrašnjosti će prvi dio dana, a na Jadranu uglavnom cijeli dan, biti biometeorološki povoljan. Većina će se ljudi osjećati dobro, bit će dobrog raspoloženja, koncentracije, pa će moći postizati dobru radnu učinkovitost. U drugom dijelu dana će najprije kronični bolesnici i meteoropati u unutrašnjosti osjetiti pogoršanje općeg stanja uz moguće slabije raspoloženje i koncentraciju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u središnjem izdanju vijesti. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Do tada ostanite uz naš program, a mi vam želimo ugodan ostatak večeri. Doviđenja.